ovu zamisao i ja ću vam danas objasniti u tri točke što je SkyWay, kako izgleda i kome je SkyWay potreban, i treća točka će biti koje su naše mogućnosti i zašto smo mi večeras ovdje da čujemo za ove mogućnosti. Ono što bih volio reći, da sam se nedavno vratio iz Latvije, iz Rige, sa jednog svjetskog foruma gdje su bili pozvani svi regionalni voditelji. Ja sam prihvatio i potpisao ugovor za Hrvatsku, tako da sam zadužen za davanje informacija. Sve je to još i za nas novo, tek smo nekoliko mjeseci znamo za ovu mogućnost, tako da kako budemo dobivali nove informacije, tako ćemo i objavljivati. Svaki ponedjeljak od 20 sati će se održavati ovakvi webinari. Dva puta mjesečno ćemo raditi offline seminare, počeli smo sada u Osijeku, bit će toga i u Zagrebu i dalje kako bude bilo potrebe. Imamo Facebook zatvorenu grupu gdje također možete dobivati informacije putem maila i naravno telefonski, ovako kome treba da se sastanemo i da sve dogovaramo. Pa evo, nakon ovih tehničkih informacija da kažem nekoliko riječi o SkyWayu. To je jedna potpuno nova tehnologija transporta, sada već možemo reći sadašnjice, i jedna mogućnost za se izgrade i nova mjesta. Tako da ono što je ponukalo ideju za takvom tehnologijom, ima jako mnogo mjesta gdje je nemoguće sa klasičnim prijevozima, željeznicom, automobilima, i SkyWay je jedno od rješenja da poveže određene otoke, kao što vidite ovdje na ovoj slici, i da se izgrađuju nove kuće, novi neboderi, nova naselja na do sada nedostupnim mjestima. SkyWay tehnologija nije samo osmišljena za izgradnju prijevoza ljudi, nego i prijevoza transporta određenih, znači za više stvari, tereta i svega ostalog. Ono što je bitno za nas je da je ova tehnologija danas već dostupna i mi smo sada u jednoj eri gdje možemo vidjeti uživo. Ova slika je u Berlinu na Inotrans sajmu gdje sam bio prije 2 mjeseca. Znači sve ovo što vam ja danas govorim nije samo na papiru, nego je već i ostvarivo. Tako da ne pričamo samo puste riječi, nego ove stvari možemo vidjeti i uživo. Ja sam sjedio u ovom vozilu, to je Unibike, na sajmu u Berlinu, gdje je bilo preko 145.000 posjetitelja za ta 3 dana i gdje su ljudi mogli vidjeti ovu tehnologiju, znači potpuno pripremljenu, koja će biti sada postavljena uskoro u Ekotehnoparku u okolici Minska u Bjelorusiji, gdje će 27. odnosno studenog, odnosno novembra, biti mogućnosti za isprobati i najvjerojatnije da ćemo mi, jedna ekipa, i biti tamo. Znači pozvani smo da se na službeno otvaranje tog Ekotehnoparka, koje je djelomično završeno. Završen je taj dio za Unibike, znači za ovo vozilo za 2 osobe, i Unibus koje je predviđeno za 14 osoba. Ono što će biti završeno do 3. mjeseca sljedeće godine, to je ovaj teretni prijevoz i prijevoz do 500 km/h. To su ova veća vozila koja će, evo samo da nađem gdje, koji će voziti i povezivati velike gradove i postizati brzinu do 500 km/h. Dakle, u 3. mjesecu sljedeće godine ćemo moći to isprobati. To ne znači da nisu gotovi, u Sankt Petersburgu su već vršena testiranja i na 35 metara visine toliko malo zračnog otpora ima da lišće na grani se ne pomjera tako kao da nema ni povjetarca. Znači stvarno su već dovedeni gotovo do savršenstva. Ono što bi još volio reći o ovim vozilima, oni će povezivati, dakle, kao što sam i rekao, ovakve zgrade koje će biti nastanjive, da li će biti na nekom otoku ili na nekom nedostupno za osobni automobil, to je sasvim svejedno jer se oni mogu svugdje izgraditi i već je Dubai naručio, imaju predugovore za ovakvog vrste, evo ovdje možemo vidjeti, dakle kako će povezivati ove otoke. Jedna slika govori više od 1000 riječi, tako da volim pokazati slike da možete zamisliti kako će to biti. Sad kada se na Ekotehnoparku otvori službeno, tada će kompanija SkyWay dobiti i homologaciju, znači već očekuju u 12. mjesecu prve dozvole za gradnje, od koje Australija, Dubai, Filipini, Indija, Japan, Rusija već su jako zainteresirani. Neke zemlje su već otišle dotle da su dobile i lokacijske i građevinske dozvole, tako da u tim područjima gdje se može sada već graditi, znači već ove i sljedeće godine će se početi i graditi. SkyWay ide dalje i oni već razmišljaju o novom vozilu koje je već u fazi na papiru, znači u projektiranju, do 800 km/h. Ali to neće biti u sljedeće 3 godine gotovo, samo su nam u Rigi spomenuli da je to u planu, čisto da znamo da razmišljaju vrlo dugoročno. Još bih rekao ovim Unibusevima. Dakle, ovo je taj Unibus u kojemu smo u Berlinu sjedili. 14 mjesta, 2 su sjedeća, a 12 stajaća. Znači to je neka zamjena za tramvaj. I oni se mogu spojiti 4 zajedno, znači 52 mjesta ima za putnike. I vrlo su ugodni, lijepi su iznutra. Evo ovdje možemo vidjeti na skici kako će to ići. Mi bi to mogli ovako laički reći nešto poput žičare. Jel? Ono što smo još čuli, da smartfoni spadaju u 5. generaciju tehnologije, a SkyWay je već u 6. generaciji. Tako da je to nešto potpuno novo i moderno. Mnogi me pitaju, čak mi je neko i onako napisao na Facebook, kako je moguće da 38 godina se neka tehnologija rađa. Pa ja sam malo pogledao o vozilima, automobili, željeznica, to je bilo 100 godina prije toga se već razmišljalo o automobilima, prije nego što su i počeli proizvoditi. Dakle, a željeznica je baš jedan konzervativni način prijevoza i tu jako sporo ide. Ako pogledate prve vlakove koji su prije 200 godina krenuli, tako reći i danas možemo negdje sresti, nisu se puno mijenjali. Upravo zato je SkyWay tehnologija nešto sasvim novo i mi smo na sajmu u Berlinu uspjeli pokazati nešto sasvim novo ljudima i posjetitelji su bili itekako zainteresirani. Sve tiskane materijale što su imali, svi su razgrabili to jer ostali su pokazivali konkurencija, da tako kažem, novi amortizer ili su stavili internet u kabinu ili su promijenili sjedala ili bolje hlađenje, bolje grijanje, dakle ništa revolucionalno, a SkyWay je ponudio potpuno nešto novo. Zašto je SkyWay još bitan? Prvo zbog sigurnosti. Ovdje ne možete imati mogućnost sudara jer jedna trasa vodi na jednu stranu, a druga na drugu stranu. Dakle, nema mogućnosti sudara između toga, a jako je važna i sigurnost jer ovo je jedna HUR tehnologija izgradnje tih, znači ovih kao žičare i ovo što ide 15 do 35 metara iznad tla. To je posebno povezano, da ne ulazim sad tako u detalje, 100 godina jamstva se daje, znači na tračnice, tako da nije samo napravljeno za demonstraciju, nego da to stvarno jako dugo i traje. Zatim sljedeće je brzina. Oni su dali primjer, Moskva je jedan ogroman grad, ja sam bio tamo prošle godine i samo od aerodroma do hotela smo 45 minuta se vozili, a nije bio toliko udaljen, negdje pola Moskve možda. Ako se sa Unibusom putuje, 10 do 15 minuta je taj period sa jednog kraja Moskve do drugi i ja vjerujem da ćemo uskoro, već možda sljedeće ili 2018. godine, moći vidjeti ta vozila u Moskvi. Jako puno kombinacija, znači može zamijeniti autobuse, metro, vlakove, znači potpuno nešto sasvim drugačije. Gledam malo što sam zapisivao u Rigi da nešto ne izostavim. 1.2.2014. su odlučili 23 investitora da izgrade Minsk i evo nakon vrlo kratkog vremena, evo sada 27.11. će biti završeno, znači te dvije etape. Zašto su se odlučile za ovaj projekt? Jednostavno da pokažu onim nevjernima da to stvarno postoji. Dakle, svako od vas će moći otići u Minsk u organiziranom prijevozu, da uživo vlastitim očima vidi i isproba, znači, ovu vrstu prijevoza. I jedno od važnih točaka je bilo da smo u Berlinu predstavili ta vozila, a sada je to, znači, gotov projekat. Inače, za jedan Unibus i Unibike njima je trebalo 4 mjeseca da to sagrade, odnosno da ga završe, a kad krene to u veliku proizvodnju, za 3 do 5 godina namjeravaju samo 3 miliona Unibajka proizvesti. Moram napomenuti to je važno, isključivo u Bjelorusiji će to raditi, dakle oni ne žele nigdje drugdje, znači u originalu žele voditi računa da bude tamo proizvodnja. U 11. mjesecu iz Australiju, to je jako važna informacija, stižu inženjeri i politički lobisti u Minsk i oni imaju jako veliki utjecaj i na Australiju i za čitav projekt, tako da će biti predstavnici Australije, Filipina, Rusije, Indije u jednoj zatvorenoj sobi gdje će se dogovarati o budućim projektima. Evo, zanimljivosti, oni su imali tamo u Rigi i takva dva vozila, čisto onako malo za reklamu. Ovo smo vidjeli. Evo, malo da vidite koji su to planovi i zamislite Dubaj, oni jedva čekaju već da se dobije homologacija, imaju i novac, pripremljeni projekte da krenu u izgradnju ovakvih, oni uvijek žele biti prvi u svijetu i nama će to biti jedna odlična reklama da možemo vidjeti to ne samo u Minsku nego i na stvarnom. Znači ili Australija ili Dubaj će biti među prvima koji će to završiti. Evo još neke informacije o ovim vozilima. Znači najbrža vozila će ići 500 km/h, imat će panoramski krov. Gradske vozila će ići do 150 km, znači Unibusovi, maksimum 168 putnika će primati, to će biti znači u Minsku i predstavljeno. Zatim transport robe, 6 tona u sekundi je kapacitet, a 30 sekundi je istovar, znači linijski prijevoz, što je trenutno najbrži način, i Unibike, znači vozila za slobodno vrijeme do 120 km/h. Inače u Adelaidu je taj projekat već i pokrenut u Australiji, tako da tamo će biti prvi Unibike-ovi postavljani, ja vjerujem već sljedeće godine da će se moći voziti. CV je 0,05, to je jako bitno, znači otpor zraka, a termostakla će imati Unibike i Unibus, 1,5 cm debljine, to je otprilike izolacije kao pola metra betona. Evo, meni su te informacije bile veoma interesantne. Ovo sam ja sa Inetom, gospođa Ineta je glavna što se tiče SkyWay Capitala za organizaciju rada sa članovima, ona je bila i glavni organizator u Rigi, tako da je ona vodila taj program. Evo ovdje se može vidjeti da je jedno mjesto bilo rezervirano za Hrvatsku i meni je bila čast da sam mogao biti tamo prisutan, tako da dobijemo sve najvažnije informacije. Ono što je mene još se sviđalo u Rigi je da su realni ljudi o realnim stvarima pričali, govorili su i o prednostima i o nedostacima toga, tako da nije tu bilo ništa napuhanih balona, nego stvarno sve realno i o stvarnim projektima. Meni bi trebalo sigurno jedno 20 webinara da vam ja prenesem sve ove informacije što se tiče ovoga SkyWay-a I možda sada netko od vas misli šta ovaj priča o ovakvim vozilima, onakima, ali stvarno to je jedan ogroman projekt. Ja sam 25 godina u mrežnom marketingu i radim sa ljudima i nikada nisam radio ovakav projekt, ali mi se na prvi pogled već svidio, a pogotovo kada sam dobio sve ove informacije što se tiče ovoga SkyWay, samo malo da vidimo. Evo, dakle, ja mislim da sam rekao dovoljno informacija o ovim vozilima, dovoljno, samo najosnovnije. Da idemo dalje. Ono što nas zanima od svega toga je kakve mi koristi možemo imati od toga. Jer ako jedan metro se izgradi, ne znam, u Berlinu ili u Moskvi, mi apsolutno nikakve koristi nemamo, osim ako ne putujemo tamo i ne provozamo se, pa jeftiniji nam je nego taksi i brži. Međutim, što mi možemo imati sada? Pa kao što sam rekao, SkyWay 38 godina je projekt pokrenut, prije 38 godina, međutim prije 3 godine oni su, odnosno nema još 3 godine, malo više od 2 godine, oni su izdali dionice, točnije vrijednosti 60 milijardi dionica su izdali, i tada 2014. godine je diskont bio $1 naprema 1500. U 2015. godini je taj diskont već smanjen, više nego pola, 1:600. U 2016. godini, u siječnju do rujna je bio 305, a sada u 10. i 11. mjesecu je prosjek diskont 210. U 2017. će biti, kada se završi 15. etapa, sada smo u 8. etapi, znači bit će diskont između 20 i 40. Što to znači? To znači da ako danas kupimo jednu dionicu, prosječan diskont nam je 210, znači otprilike toliko možemo povećati svoj ulog kada kompanija izađe van na burzu, a po njihovoj procjeni kraj 2017. ili početak 2018. jer sada će svaka 2 mjeseca biti nova etapa ili stage, i već u 12. mjesecu će se ići na 9. i tu će biti dosta smanjen diskont. Tako da onaj koji uzme što prije dionicu, ovdje vidite na ovoj slici certifikat, za svaku dionicu vi kada uplatite, ili ako ste platili na rate ili ako ste uzeli odjednom, vi dobijete certifikat koji, ako ga prihvatite, ide u kompaniju, u holding, i tamo se, znači, na vaše ime izdaje taj certifikat i vi ste vlasnik te dionice. Ono što je bitno u vezi sigurnosti, da je, samo malo da vidim, na $300 milijuna su oni osigurali, znači imamo jedno osiguranje, a u roku 3 godine, ako vi niste zadovoljni sa vašim dobitkom, odnosno dividendom, imate pravo na povrat i možete tražiti uz 3% godišnje kamate. To ima i na ugovorima i spominjali su i sada u Rigi. Dakle, danas sam investirao $1000, za 3 godine, ja kažem, nisam zadovoljan sa dividendom, želim svoj novac nazad uz 3% godišnje kamate. Dakle, vi ste posudili jednoj kompaniji novac da ona može realizirati taj projekt, niste bili zadovoljni sa dobitom, možete dobiti nazad uz, evo, u banci nećete dobiti više od 1,5% kamate. Znači, to je što se tiče sigurnosti, kažem, to ima već i na ugovoru isto napisano. Da li će firma izaći van sa $1, da, to je potvrđeno, to je i u back officeu upisano, znači izlazak na burze je jedna dionica $1. Evo na primjer, ja sam ovdje platio ovaj certifikat, 795 dionica, $15 je bio, znači on će vrijediti s danom izlaska na burzu $795. Tako da to nije nikakva tajna i to znamo. Što se tiče dividende, već za 2017. godinu u drugom polugodištu možemo očekivati dividendu. Ne zna se točno koliko će biti, ali spominje se 2-3% od vrijednosti, pa vjerujemo da će toliko i biti. Znači, početak 2018. dividenda se isplaćuje jedanput godišnje, a od 2018. do 2020. ćemo imati prave dividende. Cilj je gospodina Junickog da svi koji su vlasnici dionica da ih ne prodaju, nego da ih zadrže, znači za svoje potrebe, znači da imaju pasivnu zaradu. Tako da svako može izabrati pakete koje će biti. Evo još jedna informacija. Dividenda će biti znači svake godine, a čim se prodaju ove dionice koje su sada izdane, znači za 60 milijardi, evo ovdje možete vidjeti na ovom certifikatu od 10 milijardi, a sada se već prodaju preko 30, jel? Znači oni do kraja sljedeće godine neće imati više ovu vrstu dionica, ali će imati dionice za gotove projekte, oni kažu ciljane projekte. Što to znači? Evo primjer Australija, tamo je za $70 milijardi projekt napravljen i naravno sama Australija to neće moći sve isfinancirati, izdaće se dionice, a mi ćemo imati prednost i opet ćemo dobiti diskont kao vlasnici ovih osnovnih dionica. Moći ćemo kupiti dionice Australije, a isto tako i ostali, znači investitori će moći kupiti. Ali razlika je u tome da će dividendu dobivati samo iz tog ciljanog projekta, znači iz Australije. Ako ste vlasnik ovih dionica koje su sada u prodaji, imat ćete dividendu iz svih budućih projekata. Znači ako Rusija sada uzme transport robe, koja im je jako hitna, na pamet govorim $50 milijardi će se izdati dionice, taj koji kupi te dionice će imati samo iz toga, a vi ako i niste kupili, imat ćete zato što ste suvlasnik, odnosno vlasnik ovih dionica, suvlasnik kompanije, sam htio reći. I ovdje možemo vidjeti neke diskonte koje sada vrijede. Svako ko je član već u svom back officeu može vidjeti. Znači ovdje imamo, ovo su malo veći paketi od $500 mjesečno, 10 mjeseci i dobijate 1.150.000 dionica. Ovo je paket od $1000 mjesečno, dobija se 2.550.000 dionica, tu je 255 jel diskont. Što je veći paket, to vam je diskont, odnosno popust veći. Zatim imate $2.500 mjesečno, 6.625.000 dionica i ovo je $5.000 mjesečno, 10 mjeseci, 14 miliona dionica. Ovo je sljedeći koji je kod nas i najpopularniji. Imamo dakle ovaj start, on je $25 mjesečno, 10 mjeseci, znači ukupno ste ga platili $250, dobijete 22.500 dionica, ali ako jedan mjesec platite, u roku od 24 sata mora to biti sada, dvije rate, znači recimo $50 ste platili prvi mjesec, automatski ćete dobiti na kraju još 5.000 gratis, znači ukupno 27.500 dionica. To vrijedi pravilo za sve ove pakete. Znači senior paket $50 mjesečno, ovdje je 8 mjeseci, dobiva se 40 plus 8.000, 48.000 dionica. Znači 8 puta 50, $400 ste platili, imate 48.000 dionica. Slijedi paket je $100 mjesečno, 10 mjeseci, 150.000 plus 40, znači 190.000 dionica. Zatim biznis paket je 200 mjesečno, 10 mjeseci, dobijate ukupno 378.000 dionica. Imamo jedan biznis start, ovo ide samo na 2 mjeseca po $300, dobija se 99.000 dionica. Zatim imamo za djecu, ove pakete možete kupovati na svoje, u svom back officeu, ali za djecu koja nisu punoljetna. Znači imamo jedan kid paket $65 mjesečno, 9 mjeseci, gdje dobivate 135.000 ukupno dionica. Njima daju još kao 30 gratis. Ja? Zatim za studente $150 mjesečno, 337.500 dionica, taman kada student završi studije, moće si kupiti neki stan i moće raditi u tom gradu gdje želi. Zatim imamo tu još jedan diskont. Ovo je ukupni, to nam nije zanimljiv. Imamo jedan, evo je Inotrans, to sam htio pokazati. Inotrans paket su napravili sada za sajam za Berlin i bio je vrlo popularan i pa su ga vratili nazad. Znači ovako, to je jednokratno $1000, ako u mjesec dana kupite prvi puta, dobijete 150.000 dionica. Ako kupite još jedan paket, onda dobijete u drugom paketu 200.000. A ako treći put kupite, onda dobivate 250.000 dionica. Tako da to je isplativije ako neko hoće 2 ili 3 paketa uzeti, znači može. Inače da kažem, kada platite jedan paket dionica, vi morate dokazati da ste stvarno osoba i sa svojom skeniranom ili uslikanom osobnom ili putovnicom i sa nekim računom od režija ili izvod iz banke. Na osnovu toga oni imaju dokaz da ste vi stvarna osoba, tako da vam mogu izdati certifikat koji vi možete isprintati sebi u PDF-u kad se kreira, ili možete zatražiti da vam se pošalje poštom, platite poštanske troškove, nisu baš jeftini zato što se iz Bjelorusije šalje, nisu u Europskoj uniji, mislim da dođe neki 120-150 kuna. Vidio sam takav certifikat kod Mađara koji su dobili, a i u Rigi koji su naručili, mogli su tamo i preuzeti. Evo možemo još i ovo pokazati, ovdje možete vidjeti jedan, ne znam koliko vam je vidljivo, ovo je jedan ugovor sa Australijom. Evo ovdje možemo vidjeti ove trase, kako da to povećamo, evo ovdje će se moći bolje malo vidjeti. Znači određene trase koje su dogovarali sa Australijom, evo recimo ono što sam i spominjao, Adelaide 2870 km, koliko je to u eurima, australskim dolarima, rubljima. Taj dokument imamo u PDF-u, onaj tko ga nije dobio može ga dobiti putem sponzora. Znači, australijski ministar prometa bivši, Robert Hook, ja sam imao prilike ga upoznati i slikati se s njim u Berlinu, on je zadužen za Australiju, za taj region i vrlo je aktivan i pošto je bio u politici ima otvorena vrata svugdje, zato Australija je toliko napredovala u ovome projektu. Evo još nešto o marketingu da pokažemo. Da vidimo, ćemo to malo smanjiti, povećati. Kakav je marketing ako, znači osim paketa? Ja mislim da svako koji uzme sebi neki od ovih paketa da će jako dobro proći, ali ako želite preporučiti drugima ovu mogućnost, kompanija će vam dati dobru proviziju, jer oni su se odlučili jer na ovakvu vrstu marketinga iz razloga što samo sa velikim investitorima nisu htjeli raditi. Htjeli su privući male investitore i htjeli su dati šansu, pogotovo Rusiji i Bjelorusiji gdje su ljudi manje mogućnosti, ali $25–50 si oni mogu priuštiti mjesečno, tako da su oni isto dobili mogućnost da budu vlasnici. I tek u 3. mjesecu ove godine su izašli iz Rusije i krenuli su sa Slovačkom, Češkom, evo Mađarskom i evo mi prije 2 mjeseca. Hrvatska, ne znam, ima par ljudi iz Hercegovine, iz Srbije, Slovenije, ne znam još odakle sve. Dakle, evo sad su Njemci jako dobro isto krenuli, bila jedna gospođa koja postala ovaj nivo master, isto je Ruskinja, ali živi u Njemačkoj, tako da tek je sada mreža i krenula raditi, evo možda 6–8 mjeseci, ali im je trebalo to i na taj način se jako dobro i radi reklama. Dakle, SkyWay projekt investicije su vlastita investicija, veliki investitori i mali investitori. Ono što još očekuju sljedeće godine, kad se diskont smanji na 20–40, onda će biti velikih investitora koji će ići sa $100 milijuna. Kažu da veliki investitori tada i ulaze u posao kada je rizik sveden na minimum. Naravno, $500 milijuna neće neko investirati na početku projekta kad se još ne zna što će biti. Ali kako se sve bliži završetku i kako je Minsk sada već gotovo izgrađen još nekoliko tjedana, tako će sve veći broj većih investitora dolaziti i pokupovati preostale dionice. Evo mi imamo tu blagu prednost od nekoliko mjeseci da još uvijek možemo kupiti po tim diskontnim cijenama. Kratko samo, imamo dakle 6 nivoa kao što ovdje vidite. Evo naš sponzor Stefan Bođer je postao sada prvi top ekspert, on je isto u 3. mjesecu krenio u ovaj posao, tako da imamo tu puno još mogućnosti. Kako ide isplata provizije? Pa vrlo jednostavno, unilevel je marketing, znači nije binarka, znači čisti pošten. Ako ste vi recimo partner i uključite nekoliko osoba, na prvu liniju dobivate 15%. Na drugu liniju 4%, na treću liniju 2% i na četvrtu liniju 1%. Dakle, već kao partner kad ste investirali neki najmanji paket, vi dobivate ovaj bonus. Zatim, ako ste već konzultant, imate dalje, znači vi ste investirali $100, na prvu liniju dobijate 15, drugu 5, treću 3, četvrtu 2 i na petu liniju 1%. Ono što je interesantno, ovdje nemamo mjesečnih, tjednih, dnevnih obračuna, nego kako vam neki partner investira u dubini, za 2–3 minute vi već dobijate proviziju koju odmah možete koristiti, znači za kupovinu ili skupite pa si pošaljete van na svoj bankovni račun ili ADV cash račun i kako vam je zgodnije. Evo lider, on ima prvu liniju 15, drugu mu se povećalo na 7%, pa onda 5, 3, 2 i 1%. Nešto se marketing sada promijenio od 17.10. kako smo prešli u drugu fazu. Na ovih 15% na prvu liniju vam firma daje još 20% na iznos bonusa, znači ako vam je suradnik investirao $200, vi ste dobili 30. Na tih 30 dobivate 20%, znači $6 dobijate na share account. Ovdje je bilo 50, sada lider dobiva 20%, to su smanjili. Šta znači share account? To znači račun sa kojeg možete kupiti samo dionice. I to si možete skupljati, što veći paket kupite dobijate veći diskont. Nije određeno kad morate kupiti, nego vi kad god želite. Zatim ide master. Master treba imati 3 lidera, da ne ulazimo toliko u detalje. On dobiva već do 9. dubine proviziju, a ovdje na share accountu ima 30%. I onda imamo expert. Expert dobiva do 20. dubine i na share accountu dobiva 40%, a top expert ima do 24. dubine i na share accountu njemu jedino ostaje 50%. Zatim to ovako izgleda u tablici, ali ovo možemo preskočiti. Ovo sam htio reći za one marljive koji rade aktivno i našli su više investitora koji će investirati. Recimo ako 4 uplate ima u mjesecu, znači uvijek ide od 1. do 31. u mjesecu, vi ćete dobiti još 1%. Znači osim vaših 15%, dobivate još 1%, ukupno 16%. I zamislite kako je pošteno, unatrag vam se isplati još 1% na sve. Isto tako ako idete dalje, dođete do 10. investicije, znači dobivate 2%, i isto tako će vam se vratiti unatrag do ovih 5, dobit ćete plus još 1%. Znači to evo nisam sreo ni kod jedne kompanije. Ako idete do kraja, do 20 investicija, to može biti jedan recimo suradnik koji uzme paket od $25 i ispuca 10 puta plati, vi ste već ovdje na 10. I na sve ostale vaše suradnike, to samo za direktnu liniju govorim, imate onda još 2%. Evo u ovom slučaju znači ukupno 3%. Ovdje se govori zato što master i top, odnosno expert i top expert, oni dobiju još 1% više. Ali na ovim manjim nivoima imate znači 15 plus 3% od 20. kupovine. Evo ovdje se to isto može znači vidjeti što se tiče ovoga marketinga. Evo ja mislim da već smo i 3 minute prešli. Ako netko ima nekih pitanja, ja se nadam da ćemo se uskoro i viđati i na ovim offline seminarima. Preko sutra u Osijeku radimo, a vjerujem da ćemo i u Zagreb doći, a i dalje gdje bude potrebe. Tako da vidim da i moj sponzor sluša, Laslo Sivoš, da ga i pozdravim, iako ne razumije hrvatski, da vidi jesam to dobro odradio. Evo, ja nisam se trudio sada da vas na neki način tu, da uveličavam ovu kompaniju, jer mislim da stvarno nema potrebe. Ja sam se uvjerio prvo u Berlinu, sada u Latviji, a vjerujem i u Minsku kada se budemo provozali, znači da je to stvarno, ovo nije neka internet igra i oni koji su upućeni i koji su to vidjeli ne postavljaju znači tako neka pitanja. Jako mnogo stručnjaka, oko 100 vrhunskih stručnjaka i još oko 100 običnih stručnjaka, da tako kažem, inženjera na svim planovima graditelja rade u Minsku i okolici, u Sankt Petersburgu i Moskvi, gdje rade na ovom projektu. Ovo je jedan ogroman projekt, mi izlazimo na burzu sa $1, da li će to biti nakon 5 godina $2, 50 centi, ko zna, možda će biti $100, to ne možemo znati. Neke slične kompanije su napravile i više 1000% povećanje. Dakle, ne smijemo ljudima obećavati, ali sa $1 mislim da ćemo svi dobro proći. Pa ako bude i 10 centi cijena, što ne može biti, opet ćemo imati jako dobru investiciju. Da, nisam još spomenuo, negdje u 6. mjesecu sljedeće godine kompanija će vršiti otkup viška dionica. Dakle, ako ste vi kupili, ne znam, 2 miliona, a želite se riješiti 10.000 ili 1 milion, vi možete prodati kompaniji uz one diskontne cijene koje budu vrijedile. A već u 12. mjesecu će vrijediti 25%, jer na svakoj fazi otprilike 25% uvijek imamo smanjenje diskonta, a ujedno i povećanje cijene naših dionica. Mogu reći samo, evo, upoznao sam sam vrh kompanije, osim Junickog, njega ćemo vidjeti u Minsku, ali sve ove ljude u Facebook grupi možete i vidjeti koji rade. Oni su, kad su završili seminar, sjeli su na stolicu, njih 10-ak, i dali su mikrofon u publiku, nas 250, i ljudi koji su htjeli pitati mogli su odgovarati i sat vremena su odgovarali na pitanja, tako dakle sve otvoreno i sve transparentno. Evo, samo još da kažem koje su prednosti. Možete imati lijepu materijalnu dobit, možemo opipati, znači ja već jesam, i Unibus i Unibike sam isprobao, kotač sam pipnio, slikao, znači nova visoka tehnologija, visoki diskonti sada u pretprodaji dionica, znači i jako interesantna, znači, isplata dividende. To ovako za nas koji nemamo radnog staža će biti veoma interesantno. Koji su nedostaci? Pa oni priznaju da nemaju toliko iskustva i ime, znači novi su na tržištu, za burzu nemaju iskustva, znači zato će krenuti prvo sa unutarnjom burzom i onda idu van da se malo ispraksiraju. Nisu još svi projekti isfinancirani do kraja, baš zato se radi još i uvijek prodaja dionica. I raditi će dok ne riješe sve probleme. I jedan od nedostataka isto SkyWay-a je moguće kopiranje nekih ideja, ali ne moramo briniti jer za jedno kopiranje sigurno treba 3 do 5 godina, a tada će SkyWay već imati puno izgrađenih. A i sami znate, originali su uvijek originali, sve ono što se kopira prodaje se, ali original ostaje originala, takav je i SkyWay. Evo, ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Malo sam vas zadržao. Ja sam snimio ovaj webinar, to ide u support kod gospođe Larise. Ja se nadam da ćemo mi uspjeti dobiti, tako da možemo i upotrijebiti to. Ako netko ima pitanja, ja sam tu na raspolaganju. Super. Evo, želim vam laku noć i čujemo se. Ekotehnopark. Экотехнопарк – это центр практической реализации инновационных технологий SkyWay, их международной экспертизы и сертификации. Строительство экотехнопарка ведется в Беларуси на участке площадью 35 гектаров, рядом с городом Марьина Горка. Именно отсюда SkyWay выйдет на мировые рынки и сформирует природоориентированную глобальную транспортно-инфраструктурную систему. Уже в октябре 2016 года Экотехнопарк продемонстрирует мировой общественности все направления инновационной технологии SkyWay. Высокоскоростной, городской и грузовой транспорт. Несколько моделей подвижного состава. Автоматизирует систему безопасности, управления и энергообеспечения и связи. Транспортную инфраструктуру SkyWay, размещенную на земле. Сопутствующую инфраструктуру движений, работы и отдыха. А также промышленное производство компаса из белорусского порта. Совокупный социально-экономический эффект от повсеместного внедрения технологий SkyWay трудно переоценить. Небесная дорога сэкономит миллиардов тонн топлива и на порядок снизит объемы вредных выбросов в атмосферу. Скоростный транспорт изменит облик современных городов, создаст безопасную и комфортную среду для жизни, отдыха и работы. Поднял дороги над землей и предоставил ее поверхность растений, животных и людей. Благодаря своим конструктивным особенностям, трудные дороги сохраняют миллионы человеческих жизней. SkyWay опоясывает ближайшие десятилетия всю планету и позволит объединить людей на всех континентах. Стройная транспортная система создаст деловую социальную сеть, пространство реального мира, в разы увеличить скорость перемещения людей грузов и сократить любые транспортные расходы. Для того, чтобы продемонстрировать закачку Экотехнопарк, группа компаний SkyWay пришла к системе целевого проектного финансирования. Мы предлагаем всем желающим инвестировать любой из объектов Экотехнопарка и стать совладельцем технологии SkyWay. Тот, кто сегодня оценит масштабность и перспективность транспортной системы SkyWay, обеспечить себе и будущим поколениям, своим детям, внукам и правнукам комфортную и, самое главное, безопасную жизнь. Если вам не безразлично будущее, если вы хотите изменить мир в лучшую сторону и писать свое имя в историю, добро пожаловать в проект. Ведь именно в ваших руках делать транспорт будущего SkyWay транспортом настоящего.